za torta sastojci za koru x4 3 belanac 3 kašika šećera 2 žumanca 5 kašika mleve horaha, 1 kašika brašna 1 kašika ulja beli fil 4 žumanca 600 ml mleka 9 kašika šećera 9 kašika brašna 1 kesica vanilin šećera 250 g margarina crni fil 120 ml vode, 220 g šećera, 1 kesica, vanilin šećera, 220 g mleven oraha, 100 g crne čokolade, 250 g margarina, i još 400 g jafa keksa, 150 ml soka od naranđe priprema umutiti tri belanca u čvrst šam. Kad se dobro umuti dodati postepeno šećer, zatim dodati žumanca i mutiti dok ne pobele. Dodati im levene orahe brašno i ulje i lagano promešati. Kalup okvirno 28-30 cm, peći na 200 oko 12 minuta. Umutiti još tri identične kore. Za beli fil je potrebno da žumanca umutite sa mlekom i brašnom. Zakuvajte kao puding i ohladite. Hladno sjedinite sa margarinom. Za crni fil sjedinite vodu i šećer stavite da provri da vri 4 5 minuta i dodajte izlomljenu čokoladu. Sklonite sa šporeta pa dodajte mlevene orahe. Ohladite i sjedinite sa margarinom. Filovanje. Kora 1 4 belog fila, jafa umočena u sok sa čokoladom na dole. Kora 1 4 belog fila. Kora 1 2 crnog fila. Kora Beli fil, Jafa, Beli fil, kora. Dekorisati po želji. Prijatno. Za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe.